Isa alejhi selam je postao poslanik. Allah mu je objavio knjigu Injil. Naređeno mu je da poziva ljude na istinu. Isa je svom narodu govorio: bez sumnje, ja sam Allahov poslanik koji je poslat vama. Pozivam vas da činite dobro i ostavite loše stvari i da poštujete Allahove zapovijesti. Narod ne samo da nije vjerovao, već ga je i ismijavao. Isa alejhi selam im reče: evo vam mudžiza od gospodara. Ljudi upitaše: šta je to čudo? Pokaži nam pa da ti povjerujemo. Isa alejhi selam im odgovori: od blata ću napraviti pticu i puhnuću u nju. Uz dozvolu gospodara ona će oživjeti i poletjeti. Potom ću izliječiti slijepe i bolesne, oživjet ću umrlije i reći ću vam šta krijete u svojim kućama. Narod mu reče: to nikako nećeš moći da uradiš. A da li ćete mi vjerovati ako to uradim? Upita ih Isa. Oni odgovoriše: ako uradiš, vjerovat ćemo te. Isa alejhi selam uze šaku blata i od njega napravi oblik ptice. Puhnuo je u nju i ptica je odjednom oživjela, udarila krilima i poletjela. Jedan od onih koji su ovo posmatrali reče: ovo može da uradi samo čarobnjak. Bez sumnje je da si ti čarobnjak. Neko drugi reče: hajde da vidimo kako će progledati oni koji su od rođenja slijepi. Isa alejhi selam im odgovori: dovedite mi slijepca. Ljudi su to i uradili. Pronašli su ga i doveli. Allahov poslanik Isa stavi svoju mubarek ruku na oči slijepog čovjeka, zamoli Allaha i tog trenutka se otvoriše oči i on progleda. Ljudi i dalje nisu vjerovali, već ovog puta rekoše: dokle god ne oživiš mrtvu osobu, nećemo ti vjerovati. Zajedno su otišli na jedno groblje. Isa alejhi selam iskreno zamoli Allaha da oživi jednu mrtvu osobu. Pod začuđujućim pogledima ljudi, mrtvac se pokrenu i izađe iz grobnice, strese sa sebe prašinu i zemlju. Poslanik Isa je očekivao da mu narod sada povjeruje, ali uzalud. Oni mu rekoše: nema sumnje, ti si sihirbaz, ti od nas želiš da ti povjerujemo da si oživio mrtvaca. Rekavši to, ostaviše ga samog i krenuše. Isa nije gubio nadu. Stalno ih je pozivao i prenosio im Allahove zapovijesti. Jednom prilikom im ovako reče: istina je da je Allah mene poslao vama kao njegovog poslanika, ali znajte da će poslije mene doći poslanik po imenu Ahmed. Isa alejhi selam je ovim riječima najavljivao da će poslije njega doći Muhammed alejhi selam, posljednji poslanik. Jedan od ljudi, kako bi ga ismijao, upita: da li možeš da mi kažeš šta krijem u kući? Isa je rekao sve što je taj čovjek krio u kući. Čovjek se začudio, postidio i nije ništa mogao da kaže. Slijepi i bolesni od raznih bolesti dolazili su kod Isa alejhi selama kako bi se izliječili. Slijepi su dobijali vid, a bolesni su ozdravljali Allahovom voljom nakon što bi Isa alejhi selam na njih spustio svoju mubarek ruku.